Usvojenim rebalansom u budžetu općine Ivanovići za 2018. godinu ukupni prihodi su umanjeni za 64.660 konvertibilnih maraka, dok su predloženi rashodi i izdaci povećani za 134.740 km. Došlo je do smanjenja poreznih prihoda, povećanja neporeznih prihoda i transfera. Povećanje rashoda pokriće se iz pozitivnog finansijskog rezultata koji je općina ostvarila ranijih godina. Po prvi put u radu vijeća zabilježena je jedna novina, donijeta je odluka o prestanku financiranja parlamentarnih grupa i vijećničkih klubova. Mi smo ovom odlukom ukinuli finansiranje svih vijećničkih klubova, odnosno političkih partija na prostoru općine Ivanovići iz općinskog budžeta i time smo, evo da kažem, uštedili 18.000 maraka koje ćemo usmjeriti u razvoj sporta, kulture i drugih institucijama kojima su ta sredstva neophodna. Nadam se da će ovu praksu slijediti i druga općinska vijeća i druge institucije i nadam se da će ona dati određene rezultate u smislu boljitka i razvoja određenih institucija o kojima sam malo prije govorio. Vijeće je dalo suglasnost na prijedlog ugovora o implementaciji projekata između općine Ivanovići i organizacije World Vision pod ured Tuzla. Pitanje, dakle, 5 škola zajedno sa javnom ustanovom Mešovita srednja škola Ivanovići. Mi smo zajedno sa World Visionom kao sufinansijeri učestvovali negdje sa 16.500 maraka, World Vision kao nosio tog projekta sa 17.000 maraka. To je nastavak i dalje dobre saradnje sa World Visionom i mi se nadamo da će ova sredstva biti adekvatno, da kažemo, potrošena radi boljitka i radi onoga svega što ove naše institucije zahtijevaju. Mi imamo problema u svakoj školi da se nešto doradi, uradi i evo to je jedna, da kažem, pomoć opštine u vezi sa time. Na 18. redovnoj sjednici općinskog vijeća Banović je između ostalog usvojen izveštaj o radu i poslovanju javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija za 2017. godinu, u kojoj je preduzeće ostvarilo pozitivan financijski rezultat. Vijeće je također dalo pozitivno mišljenje na nacrt izmjena i dopuna prostornog plana za područje Tuzlanskog kantona 2005. 2025.